I u nastavku dnevnika govorimo o mogućem uspostavljanju kanala na hrvatskom jeziku. Naš večerašnji gost je gospodin Damir Hadžić, ministar prometa i komunikacija Bosne i Hercegovine. Gospodine Hadžiću, dobro vam večer. Dobro večer vama i naravno vašim gledateljima. Evo dakle, vaše ministarstvo kao nadležno nije učestvovalo u izradi ovog zakona o javnom servisu. Kako je moguće da se tako nešto uopće dogodi? Dakle, nažalost, uveli smo novu praksu u rad vijeća ministara, da je predsjedavajući iskoristio svoje pravo da delegira određenu temu na dnevni red, da se o njoj izjašnjavamo, a da prethodno imamo dvije sporne stvari. Jedna je da su Ured za zakonodavstvo i Ministarstvo financija dali negativna mišljenja na prijedlog koji je dat. Inače, u takvim slučajevima materijali ne idu dalje u proceduru, nego se traži rješenje. A druga, možemo reći, apsurdna situacija je da je resorno ministarstvo bilo van toga, odnosno da su neke neformalne radne grupe u ko zna kojem vremenskom razdoblju radile određeni prijedlog koji smo mi dobili od predsjedavajućeg vijeća ministara na našoj pretposljednjoj sjednici, a to je bilo 28.12.2012. godine. Tako da, dobili smo jednu situaciju u kojoj su se odluke donosile ad hoc. Nažalost, prelamale se stvari preko koljena i danas su rezultirale ovakvom situacijom koja je poprilično konfuzna i koja, možemo reći, da izaziva konflikt u trenutku, dakle u vremenskom trenutku u kojem to naravno nije bilo potrebno. Evo konkretno sada, da li ste razgovarali sa predsjedavajućim Bevandom? Evo, šta on kaže, koji su zapravo njegovi razlozi i zašto je napravio ovakav potez? Pa dakle, to ćete morati pitati njega. Međutim, ja vjerujem da je na njega izvršen određeni politički pritisak, političke stranke iz koje dolazi, da je već jako dugo vremena politička struktura, prije svega HDZ-a, onda i drugog HDZ-a, jako zainteresovana za rješavanje ovog pitanja. Naravno, postavlja se pitanje zašto to nije riješeno ranije. Ako je već zaključak Doma naroda iz 2008. godine, zašto to nije urađeno, imali su 3 ili 4 godine da riješe ta pitanja, ali sad sve stavimo na stranu. Dakle, desilo se to nama danas i to je aktuelno pitanje i više je nego jasno da je ovo stvar ili prilika za dnevno političko raskusurivanje, a puno manje za zaista suštinsko rješavanje problema, a to je stavljanje u ravnopravan položaj hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Evo, što bi sada značila eventualna primjena ovog predloženog rješenja? Dakle, on do svoje primjene ima još jako puno proceduralnih stvari, naravno slijedi parlamentarna rasprava. Postoji jedna pojmovna razlika koju ja želim da razjasnim i koja je evidentno ni samim autorima ovog prijedloga zakona, odnosno njegovih izmjena i dopuna, nije jasna. Kanal na bilo kom jeziku, uključujući hrvatski jezik, nije sporan. I nije sporan kao moguća opcija. Sporan je novi servis koji bi definitivno urušio postojeću strukturu javnog servisa koja je onako na tankim nogama. Financijska struktura funkcioniranja današnjeg javnog servisa više nego jasno nije dobra, ona nije odgovarajuća, mi danas imamo jako puno problema sa financiranjem BHT-a, entitetskih emitera i postavlja se pitanje šta bi to značilo uvođenje novog četvrtog servisa koji bi bez, dakle ja neću sada da govorimo o milionima maraka koji su potrebni da bi on opstao, doveo sebe u poziciju da ga imamo 1 ili 2 ili 3 mjeseca i onda ponovo imamo firmu gubitaša, odnosno imamo servis koji ne može da se uklopi u ovakvu strukturu jedinstvenosti, dakle, javnog radiotelevizijskog sistema u Bosni i Hercegovini. I SDP Bosne i Hercegovine i SBB već su najavili da ovaj predlog neće podržati u parlamentu. Da li će ovo na neki način, da kažemo, biti važan test za šestorku u kojem će se vidjeti da li se njeno funkcioniranje može nastaviti normalno s obzirom na činjenicu da je ovo pitanje HDZ-ovima izuzetno bitno? Dakle, mi smo već najavili da je ovo pitanje koje izaziva dnevno političke komentare. Ono je suštinski političko, a trebalo bi, dakle, i suštinski i sadržajno da bude puno više društveno. Niko, ni SDP, ni bilo koja druga politička stranka koja se protivi ovakvom prijedlogu, nije protiv uspostavljanja kanala na jeziku u kojem bi Hrvati bili, dakle hrvatski narod, bio tretiran ravnopravno ili jednakopravno. Ali jednostavno nije moguće činiti ad hoc odluke koje bi podrazumijevale mijenjanje sistema koji je u posljednjih 10 godina prošao, dakle jako puno, prošao jednu katarzu, imao svoje uspone i padove i danas, nažalost, imamo servise
koje bi neko sutra htio mijenjati u etničke servise. Mi ne možemo napraviti ni etničke servise, ni etnički prostor, niti možemo napraviti etničke redakcije koje će se prilagođavati onome čemu bi se danas možda željela prilagođavati politička volja određenih političkih subjekata. Evo, vi ste sami spomenuli, dakle, uspostava, odnosno volja, želja, zahtjev hrvatske strane da traži kanal na hrvatskom jeziku jeste legitimno. Da li je možda moguće pronaći neko, hajde da tako kažemo, kompromisno rješenje? Da, vrlo lako. Dakle, kad sam već govorio o razlici između servisa i kanala, mi danas imamo praktično tri servisa u jednom sistemu i to je sasvim dovoljno. Mi u okviru ta tri servisa jednog sistema možemo imati 15 kanala bez ikakvih problema, što znači da je moguće obezbijeti takav kanal, ali bi prije toga trebalo definisati principe. Da li bi drugi kanali ili već postojeći kanali bili kanali koji bi radili isključivo na bosanskom jeziku, isključivo na srpskom jeziku, šta bi bio BHRT, šta bi bili ti entitetski emiteri. Dakle, jako puno prethodnih pitanja koje moramo riješiti, ne kroz projektni zadatak, nego kroz neku vrstu političkih načela u kojim želimo da vidimo kako da razriješimo ovo pitanje. Ja nisam čak ni siguran da su autori ovakvog teksta zainteresovani za rješavanje ovog pitanja, svjesni da on u parlamentarnoj proceduri neće proći, a vjerujem da je vrijeme koje je pred nama bilo moguće vrijeme. Dakle, još uvijek je moguće ozbiljne diskusije, ozbiljne rasprave, akademske zajednice, javnosti u Bosni i Hercegovini da dođemo do najboljeg mogućeg rješenja. Ovako prelamanje je, nažalost, način da se stvari ne dogovore i postavlja se pitanje da li je onima koji su inicirali ovakvo rješenje u stvari veći interes bio da dođemo u konfliktnu poziciju nego u poziciju konsensusa, odnosno dogovora. Gospodine Hadžiću, hvala vam što ste izdvojili vrijeme i govorili za Dnevnik TV1. Evo, pitanje i tema o kojoj se mnogo govori u posljednjih dana. Ja se nekako nadam da smo je sad, sigurno sam, približili našim gledateljima i malo razjasnili, makar neke dileme. Ja se također nadam i hvala vam naravno na pozivu. Još jedan pozdrav za sve vaši gledatelji. Evo, dakle, kao što je kazao ministar prometa i komunikacija Bosne i Hercegovine, ima još pitanja, odnosno dug je put do rješavanja, odnosno eventualnog uvođenja i uspostave kanala na hrvatskom jeziku. Ostaje da vidimo kako će i ovo pitanje biti rješeno.